Pozdrav, ovo je Pas pomjeri podcast. Podcast o odnosu između vlasnika i psa kroz oči savjetnice za vlasnike pasa. Potaknuta velikim angažmanom na Instagram objavi o odgovornosti vlasnika za njihove pse, želim dublje i šire pristupiti toj temi. Govorit ću o nama, nosiocima odgovornosti i kako možemo provjeriti preuzimamo li odgovornost za naša dijela i akcije. O odgovornosti razgovaramo sa ljudima kada želimo oslikati različite razloge i situacije o kojima upravo vodimo razgovor. Kako bi dali smisa onome o čemu razgovaramo, stavili stvari u pravi poredak. Kada razgovaramo o odgovornosti, često nam se provuče i uzrečica nečije pravo da nešto čini. Zato u ovoj epizodi govorim o odgovornosti nas na ovom podcastu kao vlasnika pasa i što stvarno ta odgovornost znači. Ne radi se o ničijem pravu i zbog toga ću započeti upravo s objašnjenjem odgovornost je sposobnost određivanja posljedica neke radnje na koju će to utjecati ili kakvu štetu bi moglo prouzročiti za bolje razumijevanje odgovornosti moramo imati u vidu da je za odgovorno ponašanje nužna savjest jer moramo biti sposobni razumjeti što će se dogoditi iz odluke koju planiramo donijeti i nužna je sloboda jer se ne možemo smatrati odgovornim za slučajne događaje ako nam netko na ulici dobacuje i na taj nas način uznemirava, mi nismo odgovorni za njihov napad nama, već osoba koja nas uhodi i dobacuje. Naša osobna odgovornost je vrsta odgovornosti koju imamo za svoj vlastiti život, za naše tjelesno, psihičko, mentalno i duhovno zdravlje. Svaki čovjek osim ljudi sa ozbiljnim oštećenjima mozga, sposoban je misliti. Ako imamo to u vidu, jasno nam je da je svaki čovjek u stanju odlučiti što želi od svog života. Preuzimanje osobne odgovornosti podrazumijeva da znamo prepoznati ono što hoćemo, trebamo i želimo, mislimo i što osjećamo. To znači da imamo svijest o sebi. Svaka osoba odlučuje o svom ponašanju, svojim mislima i osjećajima, te konačno i o svojoj sudbini. Nikoga ne mogu drugi ljudi ili okruženje natjerati da postupa, razmišlja ili da se osjeća na određen način osim pod fizičkom prisilom. Osobna odgovornost isto tako podrazumijeva da smo to u stanju komunicirati i zastupati prema van, riječima i ponašanjem, u odnosima sa onima koji nas okružuju, onima koje volimo i za koje želimo da nas vole. Ovaj model odluke o ljudskim postupcima stoji u korijenu inzistiranje transakcijske analize na osobnoj odgovornosti za vlastite osjećaje, misli i ponašanja. Novim znanjima o tome kako mi možemo svakodnevno utjecati na svoj dan, a boljim odlukama i svjesnijim djelovanjem na sebe i one oko sebe činiti utjecaj i stvarati bolje ishode za sebe u konačnici. Polazimo od toga da su vlasnik psa i njegov ljubimac ok takvi kakvi jesu i da sam ja ok. Tu smo svi s razlogom jer smo spremni učiti jedni od drugih i dijeliti znanje. Iskreno, s otvorenom komunikacijom, sa mnom kao savjetniku i bez prenemaganja. Raditi i ne sramiti se grešaka jer greške se moraju napraviti kako bismo znali što je točno za naš odnos sa psom, a što nam otežava put. Sposobni smo primijetiti što su loša pseća ponašanja koja želimo zamijeniti novim i sposobni smo naučiti raditi sa svojim psom. Ako radimo sa psom uz nečije vodstvo, a nemamo pomaka, ili ne slijedimo dobro smjernice, ili imamo lošu vodilju. No i dalje, sami donosimo konačnu odluku hoćemo li ostati u tim uvjetima jer nam odgovara ili ćemo preuzeti odgovornost i pronaći nekoga tko više odgovara našim uvjetima rada. Zvuči jednostavno, zar ne? Pa što nam je to preuzeti odgovornost? Kako biva sa svim što je na prvu jednostavno i smiješno bi bilo da kiksamo u toj izvedbi, najčešće najviše kiksamo. To nije zato jer smo nesposobni ili slabi da to učinimo, preuzmemo odgovornost za ono što radimo, nego zato što osobnu odgovornost učimo preuzeti kroz odrastanje. Kroz odnose u kojima sudjelujemo i koje promatramo, prvenstveno sa roditeljima i ostalim važnim odraslima. Ako nam oni nisu pokazali primjerom preuzeti vlastitu odgovornost, teško ćemo znati. Ali ako su nas učili da dečki ne plaću jer tada su slabići, a djevojčice se ne ljute jer kada se ljute su ružne, ili da su nas učili da ispunjavamo obaveze bez opiranja i propitkivanja, poslušno, pristojno i stavljamo druge i tuđe želje ispred naših, bit će nam teško zastupati svoje želje i potrebe. Kako će se to odraziti na naš odnos sa psom? Mi vlasnici određujemo pseću sudbinu i odgovorni smo skrbnici za njega. Niti je naš pas odgovoran za svoju reakciju ako ga prepadnem dok spava. Psa ne možemo kriviti i prebaciti mu odgovornost jer je istečao pred auto na cestu ako smo mi odlučili pustiti ga da šeće bez povodca uz prometnicu. Pseće ponašanje naša je odgovornost nije na psu da uči što smo zamislili da bi trebao znati ako nikada ne radimo na tim ponašanjima sa svojim psom. Kako se ne bi osjetili stjeranim u kut i primorani prebaciti odgovornost na našeg psa ili pak nekog trećeg, pokušajmo otkriti kako mi stojimo s vlastitom odgovornošću. Čak i ako nismo najbrži u prihvaćanju posljedica za naša dijela, ne znači da ne možemo naučiti bolje se nositi sa svojim željama i potrebama. Komunikacija nosi različitosti stavova i mišljenja, a sukob je dio svakog otvorenog i podržavajućeg odnosa. Ne radi se o podmetanju, već je zdravom neslaganju koji nas na kraju krajeva i educira o stavu s kakvim se još nismo susreli. Pravo značanje preuzimanja odgovornosti nije u preuzimanju krivice za situaciju u kojoj smo se našli, nego za preokret, transformaciju. Najlakše je reći šta mogu, takva sam, kakva sam ili ne mogu protiv sebe ili nije mi suđeno. Odgovornost leži u svakom od nas. Ako promotrim osobe koje se mogu pohvaliti ostvarenjem sreće i uspjeha, uočit ćemo da su svi do jedne osobe koje su u svoje ruke preuzele odgovornost za život, pa tako i svoju sreću i uspjeh, svjesni da im svijet ništa ne duguje i da za ostvarenje njihove sreće i uspjeha nisu odgovorni ni šef, roditelj, učitelj, doktor, vlada, nitko, osim njih samih. Ako promotrimo drugi polaritet onih koji su ovisni od drugima i odgovornost prebacuju na druge, kroz život korečaju ovisni od svojim, nazovimo ih, pomoćnicima. Svoju sreću i uspjeh baziraju na tuđoj odgovornosti, a ne prema svojim vrlinama, vještinama, kompetencijama i znanja. Želim zajedno s vama provjeriti imate li pomagače ili poznate nekoga tko se oslanja na svoje pomagače uz nekoliko pitanja. Za to će biti potrebna olovka i bilježnica i pozivam vas da uzmete 15. minuta za ovaj zadatak. Svoje odgovore možete i poslati meni na mail i možemo nastaviti tu gdje ste stali s objašnjenjima odgovora. Ovo je zadatak. Opišite situaciju u kojoj je pomagač... Osoba na koju se oslanjamo da odlučuje za druge preuzeo je odgovornost za neke dijelove tuđeg života. Kako se osjećao pomagač? Kako se osjećala osoba o čijem je životu odlučivano? Što se dogodilo? Opišite situaciju u kojoj je osoba preuzela odgovornost za vlastiti život, možda uz podršku pomagača i ohrabrenje. Kako se osjećao pomagač? Kako se osjećala osoba koja je donijela odluku? Što se dogodilo? Postoje li okolnosti u kojima osoba ne bi trebala preuzeti odgovorno za svoj život? Iznesite vlastito iskustvo ako ga imate. Odnos pomagača i osobe za koju pomagač odlučuje najbolje se može dočarati odnosom starije i mlađe sestre. Jedna uvijek ima više iskustva, samopouzdanja, glasno stoji iza svojih ponašanja, a druga još tapka i otkriva svijet oko sebe. Ljudi koji preuzimaju odgovornost imaju neke zajedničke osobine, pa evo ih. Dovrše započeti posao. Ono što mogu napraviti danas ne prebacuju za sutra. Spremni su raditi i više. Odgovorni su i ne bune se, ovo nije moj posao. Spremni su napraviti sve što treba da bi dovršili potreban posao. Vodi ih izvrsnost. Ljudi koji žele izvrsnost i naporno rade i idu prema njoj. U pravilu su i odgovorni izvrsnost je veliki motivator. Stres se javlja kad dajete manje nego što možete. Idu dalje bez obzira na situaciju. Ključna kvaliteta odgovorne osobe jeste sposobnost dovršavanja posla svi uspješni ljudi morali su nadvladati svoje strahove i proračunato preuzeti rizike. Strah se najlakše i najučinkovitije prevladava kada se s njim suočite izravno i kada poduzimate odvažne, odlučne poteze. Što više budete preuzimali odgovornost i donosili odluke, to će vam ona biti prirodnija i lakša. Preuzeti odgovornost uči mlade s natrpanim rasporedima one koji ne znaju kud sa sobom od zadataka, obveza i jednostavno ne vide način kako se opustiti kroz dan. Te mlade učim preuzeti odgovornost kroz zabavu koristeći psa kao naš alat u radu. Ne koristimo pitalice, niti razgovore dubljih razmjera, već zajedno stvaramo zabavu koja odgovara mladoj osobi koja želi cijeli svoj svijet odbaciti jer ju muče preveliki zahtjevi drugih. Malo zabave, u stručno vodstvo i dobar duh psa. Mladima s pretrpanim rasporedima čini veliku promjenu. Ako ste se i vi prepoznali u opisu osobe s kojom radim i treba vam pomoć, javite se na mail paspomjeri gmail.com. Nemojte čekati za pomoć, jer vi ste ti koji živite svoj život i nećete ga moći živjeti više od jednog puta. Ako imate osobu kojoj je potrebna stručna pomoć uz drugačiji pristup i vjerujete da bi joj koristio pristup u radu sa psom, pošaljite im ovu epizodu i pružite im podršku kako niste znali da trebaju. Osobna odgovornost, iako na papiru jednostavna stvar, u stvarnosti nosi mnoge slojeve koje otkrivamo kroz život. Na svima nama je da živimo najbolje što znamo i nestanemo sučenjem i napredovanjem. Srećom, svi smo mi vlasnici naših pasa i uz njih imamo priliku usvajati, griješiti, učiti i otkrivati nove načine kako biti bolji ljudi i bolji vlasnici. Greške su tu da nam pokažu kako, na nama je da djelujemo prema svojim željama. Ukoliko želiš moju podršku u radu sa svojim psom, obrati mi se na profilu paspomjeri ili putem maila na paspomjeri.gmail.com. Ako niste još dio pas Mjeri newsletter zajednice, pozivam vas da nam se pridružite i tjedno otkrivate načine kako biti bolji vlasnici svome psu. Ponedjeljkom vam donosim tips and tricks u radu s vašim psom. Ako ti se sviđa što radim i želiš me slušati idući tjedan, podrži moj rad i podijeli epizodu s prijateljima. Pošalji mi što ti se sviđa i što bi htjeli još čuti u podcastu. Hvala ti na izdvojenom vremenu i pažnji i čujemo se u sljedećoj epizodi.